Ja sam napisao jednu pjesmu koja se zove Ljevači zvuka, jedan sonet. Vi znate kako se prave zvona, napravi se kalup u pjesku. I lako je za ono gvožđe, za onaj metal koji se napravili. Kako saliti, kako naći pravi zvuk zvona već u pjesku. E, moja se pjesma zove Ljevači zvuka. Kako sam to lijepo dogovorio. Hvala. Dakle, Ljevači zvuka. I ne samo oblik, već i zvuk, snu vjeran, upisaše vješti ljevači tih zvona u kalup od pjeska, zvuk prejasnog tona, što pomaže pjesmu Anđela i Svera. Zvuk od čistog svjetla, zvuk jasan i smjeran, što skladom se miže s glazbom, iskona, mjeri naše vrijeme, diže nas do trona, zvuk što urok skida i oblake tjera. Ljevači već znaju koju smjesu, koji glas dati kristalu, što u zvonu spava, zvonu što sve vidi s visine i broji sve što pod njim prođe, dronci, lavež, slava. O, taj zvuk zna pasti, ko kiša na forum, jest per omnia secula seculorum.